Veslački klub Arupinum iz Rovinja pokrenuo je crowdfunding kampanju za kupovinu novih veslačkih čamaca. Naime, posljednja veća nabava čamaca dogodila se 1997. godine, što znači da su čamci prilično dotrajali i istrošeni. Detalje o kampanji donosimo u prilogu koji slijedi. Veslački klub Arupinum će ove godine proslaviti 115. obljetnicu svog osnutka i kao najstariji rovinski sportski klub želi za rođendan razveseliti svoje veslače. U klubu naime trenutno trenira oko 45 veslača od 8 do 19 godina koji postižu sjajne rezultate. Već dvije godine u nizu, 2020. i 2021. klub osvaja ukupni naslov pobjednika kadetskog veslačkog kupa Istarske županije. A u 2021. su kadetkinje Maja Đaković i Mija Čurčić postale državne prvakinje u dvojcu na pariće proizvedenom 1993. godine. Broj članova se kroz zadnjih godinu dana udvostručio i stoga ovom kampanjom žele omogućiti da što veći broj djece ima bolje uvjete za bavljenje veslanjem. Cilj kampanje je prikupiti 220.000 kuna. I tim novcima bi se kupio dvojac na pariće, skif i 6 pari vesala za te čamce. Sve podatke vezano za uplate koje se mogu izvršiti se nalaze na našoj internet stranici arupinum.hr i na našem Facebook profilu. Pozivamo sve zainteresirane ljubitelje sporta da se priključe i da nam na taj način pomognu ostvariti ovaj cilj, jer sami mi to ne možemo postići, jednostavno jer su preveliki iznosi u pitanju koje ne može klub sam isfinancirati. Do sada je prikupljeno nešto više od 28.000 kuna, a kampanja je pokrenuta 21. prosinca, tako da u ovo kratko vrijeme smo već lijepo uznapredovali. Međutim, daleki je put pred nama i svaka uplata koja nam stigne je hvale vrijedna i dobro došla, jer nas na taj način gura prema našem cilju. Na stranicama kluba postojaće lista donatora u kampanji, no onaj tko želi može ostati anoniman, što treba navesti prilikom uplate. Sa svim pravnim osobama donatorima klub će sklopiti donatorski ugovor. Kampanja traje do 31. ožujka ove godine.